Na ulaznim vratima velikog broja hrvatskih tvrtki nalazi se ovaj plakat. Od prošlog ponedjeljka traje prikupljanje potpisa za generalni štrajk. Moramo kazati da smo prezadovoljni odazivom radnika na izjašnjavanje. Hoću kazati da ne radi se samo o članovima sindikata, nego veliki broj radnika. Uz sindikate i radnike, uz inicijativu Stop nasilju nad radnim zakonodavstvom je i dobar dio građana. Pa ne znam, treba se zaštititi sada. Koliko smo mi moćni, to je teško presuditi. Radnici, seljaci i poštena inteligencija, to bi se trebalo udružiti. I tu je naš glavni problem. Podsjećamo, prikupljanje potpisa sindikati su započeli zbog donošenja dvaju zakona. Bore se protiv donošenja Zakona o radu i Zakona o povremenim poslovima koji nude, kažu, štetna rješenja, liberalizaciju uvjeta otpuštanja radnika, a Zakon o povremenim poslovima čak i robovlasnički odnos između radnika i poslodavca. I sindikata ponavljaju, donošenje ovakvih zakona je nedopustivo jer su upravo radni odnosi temeljni odnosi bilo koje zajednice. Gdje je ovako, pored niskoga standarda, mislim da bi još bilo stanje što se tiče radnika kudi kamo gore nego što je sada. Potpora inicijativi stiže ovih dana i od sindikata koji nisu izravno uključeni u organizaciju generalnog štrajka i sindikata Hrvatskih željeznica, tako ističu, odaziv je zadovoljavajući. Moram reći, čak i iznad očekivanja, vjerujemo da će se ljudi izjasniti, da se čuvaju nekakva svoja prava u budućnosti, da zaista ne budu sluge u vlastoj zemlji. Sindikati smatraju da vlada ovakvim zakonima ne rješava, već produbljuje probleme otpuštanja radnika i propadanja tvrtki. Jedan od vladinih propusta, tvrde iz sindikata Hrvatskih željeznica, odnosi se upravo na upravljanje tvrtkama HŽ-a. Najnoviji primjer dolazi iz HŽ Carga. Vlada je, kaže predsjednik sindikata Ivan Forgač, pokušala ići s prodajom. Onda je prodaja propala, u igri su drugi scenariji poput restrukturiranja na način da se drastično smanji broj zaposlenih. Situacija naravno za radnike nije dobra. Propuštene su mnoge godine od strane vlasnika, prvenstveno od strane države, da tvrtku dovede na zdrave noge. I sada je očito da će se nažalost lomiti problemi preko leđa zaposlenih. Konkretno preko leđa svakog trećeg ili 930 radnika koji su procijenjeni kao višak u Cargu. Mislim da taj način rješavanja nije dobar. Prvo, zato što neće riješiti problem. Drugo, što je nekvalitetno izrađen pravilnik organizacije, pa su mnoga radna mjesta koja su neophodna za prometovanje vlakova ukinuta. Dakle, se na mnogim lokacijama ne bi mogli uopće odvijati prevoz robe vlakovima. Mi smo napravili te primjedbe na taj pravilnik, uputili upravi. Nadamo se da će ih uvažiti, ako ne, čekaju nas prosvjedi na tom i u tom području. Val nezadovoljstva tako se širi i sindikata podsjećaju, potpisi protiv donošenja zakona koji definiraju radnička prava prikupljaju se do idućeg ponedjeljka. Ja ih sve pozivam koji su zainteresirani da od 7:30 do 14 sati mogu doći Mešće u jedan i bit će im sve omogućeno da se izjašnjavaju. Odaziv je više nego dobar, tako da očekujemo do kraja, do 24. jednu lijepu brojku koju mi mislimo da bi mogla biti negdje oko 800.000 ljudi koji bi se izjašnjili za. U međuvremenu prošli tjedan ministar rada obavještava da je iz procedure povučen prijedlog zakona o povremenim poslovima, no nisu ispunjeni zahtjevi u vezi izmjena zakona o radu, pa se sve sindikalne aktivnosti nastavljaju.